Pozdrav, danas slikamo temperama. Pripremite se za rad, zaštitite površinu na kojoj ćete raditi. Pripremite tempere, paletu, kistove i čašicu, te hrapavi papir na kojem ćete slikati. Zaustavite video i pripremite se za rad. Ponovimo kako slikamo temperama. Tempera je gusta slikarska tehnika koja se razrjeđuje vodom. Boja je pokrivna, to jest nije prozirna. Za nanošenje tempere koristi se tvrđi plosnati ili okrugli kist. Kao podloga za tempere služi hrapavi papir. Boji dodajemo vodu kako bi je razrijedili do gustoće jogurta. Boje razlikujemo po vrstama. To su čiste boje iz spektra, odnosno dugine boje. Boje smo podijelili na osnovne i izvedene boje. Osnovne boje su plava, žuta i crvena, a njihovim miješanjem dobivamo izvedene boje, narančastu, zelenu i ljubičastu. Uočimo, boje možemo podijeliti i prema osjetu topline i hladnoće. Ako kotač boje presjećemo na pola, ovako, na desnoj polovici kotača nalaze nam se tople boje. Tople boje podsjećaju na vatru i sunce, dok su hladne boje poput vode i leda i nalaze se lijevo na kotaču. Uoči na kotaču koje boje su hladne, a koje tople. Tople boje su žuta, crvena, narančasta, a hladne su plava, zelena i ljubičasta. Kada se susretnu topla i hladna boja, ostvaruje se suprotnost, odnosno toplo-hladni kontrast. Prepoznaj osnovne i izvedene boje na reprodukciji umjetničkog djela. Uočavamo crvenu sobu, žuto voće, uočavamo prozor gdje nam se nalaze zelena izvedena boja te plava osnovna boja. Uoči obojanost predmeta toplim i hladnim tonovima. Uoči suprotne odnose toplih i hladnih boja. Crvena boja je boja koja u nama izaziva osjet topline, simbolizira ljubav. 14. dana u mjeseci veljači obilježava se Dan zaljubljenih Valentinovo. Razmislite, kako se ponašamo kada smo zaljubljeni? Što činimo za našu ljubav? Kako joj to pokazujemo? Kako se osjećamo? Crvene li nam se obrazi kada smo blizu simpatije? Za Valentinovo poklanjamo darove osobama koje volimo. Na primjer, pismo ili čestitku, ogrlicu, cvijeće, čokoladu, slatkiše, kolače. Kakve boje bismo koristili za izradu takvih darova? Danas ćemo temperom slikati najfiniji kolač ili slatkiš koji bismo darovali našoj simpatiji. Tople tonove koristimo za dekoraciju, a hladne za biskvit. Također, pozadinu slikamo toplo-hladnim tonovima. Primjećujemo da je na kolačima najfiniji dio ukrašen toplim tonovima. Zaustavi video i slikaj. Svoj rad fotografiraj, fotografiju pošalji svom učitelju ili učiteljici. Koji je bio današnji zadatak? Današnji zadatak bio je naslikati najfiniji kolač, koji bismo darovali našoj simpatiji.
Tople tonove koristili smo za dekoraciju, a hladne za biskvit. Kojom likovnom tehnikom ste slikali? Slikali ste temperom. Jeste li zadovoljni svojim radom? Usporedite svoj rad s radovima drugih učenika. Je li ovo djelo naslikano osnovnim ili izvedenim bojama? Uoči i navedi osnovne i izvedene boje na slici. Koje boje su hladne, a koje tople? Uoči toplo-hladni kontrast. Likovno djelo je naslikano osnovnim i izvedenim bojama. Osnovne boje su žuta, plava i crvena. Tople boje su žuta, crvena, narančasta, a hladne su plava, zelena i ljubičasta. Gdje se susreću, dodiruju topla i hladna boja, ostvaren je toplo-hladni kontrast. Hvala na pozornosti i pozdrav!